Osim seniorske momčadi koja je već godinama u vrhu hrvatskog, ali i europskog vaterpola, vaterpolski klub Juga Adriatic Osiguranje može se pohvaliti uzlaznom putanjom uspješnih rezultata mlađih kategorija. Pa možemo biti vrlo zadovoljni, ako već ste, evo, ćemo prvo krenuti sa mlađim kategorijama. Izuzetno smo zadovoljni ove sezone jer smo za ovu sezonu 23. proglašeni za najbolje, osvojili smo opet trofej Nardelija, a to je trofej koji za najbolje mlađe kategorije u Hrvatskoj. Tako da nam je to veliko priznanje. Ja bih ovom prilikom isto tako čestitao svim našim trenerima mlađih uzrasta koji nam vode te kategorije i koji rade s njima. I uglavnom, ružno se možda govorit proizvode, ali odgajaju nam te mladiće za prvu momčad. Moramo se pohvaliti da smo u Europi, a u Hrvatskoj, a i u Europi, momčad koja koristi najviše igrača iz vlastitog pogona. To je možda i najveće priznanje, dodao je Kržić, koji posebno ističe kako je veliki broj mlađih igrača tijekom ove godine bio u prvoj momčadi. Naravno, u prošloj sezoni osvojili smo kup, osvojili smo super kup, osvojili smo regionalnu ligu. Na Final 8 u Beogradu zauzeli smo 7. mjesto, ali smo bili među elitom, vaterpolskom elitom Europe. Sezona je u svakom slučaju zadovoljavajuća, a ako gledate, evo sad već 23. smo osvojili i Hrvatski kup, što se računa u novu sezonu, ali svejedno smo ga osvojili. Sad nastavljamo tek u 3. mjesecu ponovo prvenstvo, tako da nam je to jako dobro došlo sada ova 3 mjeseca. Nakon dva velika natjecanja europskog i svjetskog prvenstva, jugaši ove godine imaju priliku osvojiti još 4 trofeja. Već 15.3. ako se ne varam, ćemo igrati Superkup koji se igra u Makarskoj. Pardon, prije toga nastupamo u Eurokupu, osmina finala protiv mađarskog Vašaša. I to je to za sada, a imamo još, poslije ćemo imati borbu za regionalnu ligu, još imamo uvijek šanse za osvojiti regionalnu ligu i naravno prvenstvo Hrvatske, gdje je borba do samog kraja, i Eurokupu se isto nadamo doći do završnice, do Final Fora Eurokupa. Jug je konstantno u vrhu, igraju se polufinala, finala, ali i europska natjecanja. S obzirom na prikazano i osvojeno u ovoj godini, nema sumnje kako će se visoki plasmani nastaviti i u 2024.